Ovo je zečja stopa, jestiva biljna vrsta iz prirode. Inače, njezin latinski naziv je Geum urbanum. U narodu je poznata kao jestiva biljka kod tegoba želuca ili tegoba usne šupljine. A zanimljivo je da biljna vrsta nema izražen okus i miris, tako da ju možemo primijeniti kroz razne juhice, sendviče, salate ili namaze.